Glavni cilj nam je da se svakako što prije zatvori odlagalište otpada u Tugonici i da se što prije krene u sanaciju i da završi ta agonija sa ovim ružnim slučajem. Kao što sami vidite, nemaju nikakve uvjete, niti ograda, niti oborinske slivne vode, vaga, apsolutno ništa postoji. Predviđam evo i nadam se da se bo to uspjelo što prije zatvoriti. Ono kad zapravo i najveći problem je dovoženje tog bio otpada i ostalog otpada koji bi se trebao selektirati i odvoziti na za to predviđena mjesta. Pa postoje ključni brojevi otpada i definirano je koji otpad se smije ovdje dovoziti. Međutim, sami vidite da ovdje završavaju sve vrste otpada, što je također jedan od velikih problema. Mještani su također evo revoltirani, svakodnevno šalju svoje fotografije sa svim tim nedozvoljenim otpadom koji ovdje završava. Tako da, eto, situacija nije nimalo sjajna. Prve kuće su, kao što vidite, evo tu na samom rubu odlagališta. I općini Marija Bistrica je definitivno, još jedan put ponavljam, u interesu da se ovo odlagalište zatvori što prije.